Pozdrav poštovani gledalci i dobrodošli u naš novi video. Danas nam predstavljamo male drvene kuće po nevjerovatnoj niskoj cijeni. Prije nego što počnemo sa samom recenzijom, podsjetit ćemo vas da se pretplatite na naš kanal i uključite zvonce za notifikaciju kako bi dobili obavijest o novim ponudama. Oko polovine Amerikanaca živi u drvenim kućama. Imaju stoljetnu tradiciju takve gradnje i tržište prati velika industrijska grana građevinarstva. Takvu kuću veličine i do nekoliko stotina kvadratnih metara može se izgraditi od temelja do krova za manje od mjesec dana i to vrlo povoljno. Takve su kuće atraktivne, zdrave i udobne za život. U našem regionu su ljudi još uvijek opterećeni sa idejom da kuća mora biti barem za 3 generacije koje dolaze iza nas. Amerikanci grade za sebe i eventualno za još jednu generaciju. Iduća generacija gradi za sebe po svom ukusu i na mjestu koji sami izaberu. Tako se postiže veliko zapošljavanje, graditeljstvo se razvija, a materijali i usluge postaju sve jeftiniji. Cijene ovakvih kuća na tržištu se kreću od nevjerovatnih 1000 eura pa nadalje u zavisnosti od kvadrature i svih dodatnih elemenata. Gradnja je jednostavnija od obične zidane kuće jer se svi elementi dovoze na gradilište već spremni za montažu jer su ispiljeni i zaštićeni zaštitnom bojom pa se dijelovi samo slažu i učvršćuju na gradilištu. Zidove i stropove je lakše napraviti u zatvorenoj hali gdje rad ne ovisi o vremenskim uvjetima kao kad pada kiša ili puši vjetar, pa je rad lakši i jednostavno brži. Osim drvenih kuća od hrastovih greda ili crnogoričnih trupaca, na tržištu se mogu pronaći i drvene kuće od lameliranih greda. Iznutra se oblažu slojem termoizolacije i gips kartonskom ili drvenom završnom obradom, a izvana se sastavlja klasična fasada sa termoizolacijom. Ovakve kuće se relativno brzo grade jer su svi materijali tvornički obrađeni te se sve sklapa od prefabriciranih elemenata. Ukoliko vam se sviđa ova recenzija, molimo vas da ostavite svoj komentar kao i da lajkujete ovaj video. Ne zaboravite pogledati i ostale recenzije montažnih kuća na našem kanalu.